Je li želite u životu mir ili dramu? Ovdje većina ljudi kaže mir. <laughs> Naravno, ne želim nikakvu dramu. Jeste li sigurni? Pazite, postoji nešto u nama što voli reagirati. Postoji nešto u, u nama što bi radije bilo u pravu nego u miru. I to je ego. Ali ti nisi ego. Ti si prisutnost. Ti si svjestan svojih misli, ti si svjestan svojih emocija. Možeš biti svjestan svojih definicija i uvjerenja jednom kad ti neko ukaže na to da na određenu situaciju reagiraš na neželjen način, na, osnov, na nekoristan način, i onda ti možeš reći ono ok, u što ja vjerujem da je točno da bi prouzročilo takav efekt, takva okolnost. Sve je ostale, samo sadržaj samo sadržaj ti si čista prisutnost ego je taj koji se želi istaknuti, bit poseban imat kontrolu moć pažnju koji forsira neku separaciju ja sam bolji od tebe ti nisi meni ni do koljena mi smo kvalitetniji od njih ego ima tu čudnu disfunkciju da mrzi svaku promjenu a nije zadovoljan sa postojećim i to je ono što ljudi zovu zona ugode <laughs> Šta? Je zapravo kad razmisliš užasno glupo. Zona ugode je kad se nalaziš u točki u kojoj se stvari ne mijenjaju, šta ego jako voli, donekle su udobne, ali opet kad pogledate kako se osjećate dok ste u toj zoni komfora, zoni ugode, kako god hoćete zvati, vidjet ćete da postoji neko nezadovoljstvo, postoji neki nemir neko nezadovoljstvo sa onim što jest, sa postojećim. To sve dolazi iz identifikacije sa formom, sa sadržajem. A forma je prolazna i nestabilna. Znate ona onu priču o Solomonovom prstenu, kako je mudri kralj Solomon imao prsten na kojem je pisalo i ovo će proći. <laughs> I onda svaki put kad bi upao u neku nevolju, kad bi se osjećao loše, kad bi došla neka patnja, a on bi vrtio taj prsteni da se podsjeti kako će i ovo proći. Znači sva forma je prolazna, sve je nestabilno i kad to spoznaš, kad počneš promatrat stvari iz perspektive čiste prisutnosti, dolazi mir. Tek onda dolazi mir. I onda kopni lagano tvoja želja za dramom. Ali dokle god misliš da ćeš dramu riješiti tako što ćeš nametnuti svoju točku gledišta ili svoje mišljenje i da si na neki način ti bolji od drugih, drama će se samo i dalje i dalje propagirati. ponavljat će se istim Iste misli, iste emocije, isti obrazci, iste situa slične situacije će dolaziti izvana i vi ćete to zvati sudbinom ili karmom ili kako god hoćete. Ništa nije od toga točno. Karma, znači, to što se neki neželjeni obrazac vratio, što ćete vi nazvati, karma, je samo dokaz da mu niste došli u korijen. niste shvatili odakle, on dolazi. I samo se treba pozabaviti s time, treba pogledat da li ja to doista nosim u sebi i prihvatiti, potpustit, oprostiti i onda imaš kroz novu perspektivu.